Jedan interesantan ibel njega sam uh, više spomenuo zbog ibreta, ne zbog odgovora. Imam pitanje, radi se o osjetljivoj temi, naime, supruga mi je invalid 100%. Ja se brinim o njenoj čistoći, o hrani, o preslaci, o pampersu i pempasu, a ja sam slijep 95%. Pa me zanima da li gubim post i abdest ako nju čistim i tako dalje, dodirujem intimne dijelove tijela. Pogledajte, čovjek znači žena 100% invalid, a on 98% ne vidi. I u svemu tome on čisti, on hizmeti, on pomaže svojoj supruzi, u svemu tome poste i u svemu tome obavljaju namaz. Šta ćemo mi imati izgovor na sudnjem danu koji smo zdravi, pravi, mladi i čovjek ne klanja namaz i možda velik broj naše omladine ne posti u toku dana sjedi pred nargilom, sjedi pred kafićom, a ovaj čovjek, njegova supruga 100% invalid, on 90% ne vidi, i u svemu tome on hizmeti toj svojoj supruzi i pita za propis. propis je da doticanje znači intimnog dijela tijela supruge ne kvari post pogotovo zato što je to potreba a treba se znači, mijenjati abdest, tako da će čovjek svoje obaveze prilagoditi kada završi sa izmetom oko svoje supruge, nakon toga će ako Bog da uzeti abdest, klanjati namaz i ako Bog da nastaviti za svojim obavezama. Znači doticanje e, spolnog organa svoje supruge e, kvari abdest, ali ne kvari post. Kvari abdest, ali ne kvari post.